Nikoli je kockaste spasila od još goreg rezultata. Žigić. Žigić. Čvrsto, prečvrsto White. Pišemo žuti karton za Ellen White, 22 godine. Debitirala u ožujku 2010. protiv Austrije, odmah zabila pogodak u tom debiju. Tihana, kako izgleda ovo vama? Pa, ovo nije dobro što je Katarina Kolar na podu i što se hvata za zglob jer je 2 godine pauzirala upravo zbog ozljede skočnog zgloba. Tako nadamo se da nije ta stara ozljeda. A na terenu, pa djevojke, eto, čine se umorne, ne trče, Engleskinje su prve na loptama, znači sve do jedne, brže su uvijek za 2 koraka, teško ih lovimo.